centrali, dva tu delegato drużyny Hrvatske lige Nevenko Miljušić iz Osijeka.
Poštovani posjetitelji, vidjet ćete nešto što dugo niste vidjeli. Magnetoskop, budite spremni za koji trenutak kad se suci pojave. Krenut ćemo, Siniša, ti obrati pozornost na lijevoj strani, na sjeveru Torcida ima bakljadu veliku. Evo suci ti dolaze. Prema tome magnetoskop kreni. Ostani na tom kadru, Siniša. Velikom bakljadom Torcida najavljuje drugi dio susreta u Maksimiru. Biće zanimljivo vidjeti za kakvu su se igru opredijelili Blažević i Katalinić u nastavku. U prvom dijelu gledali smo tešku rovovsku bitku na sredini koja nije donijela za sada veliku premoć ni jednom ni drugom sastavu, ali ona jedna greška obrane bila je dovoljna da Kroacija u drugi dio uđe sa prednošću od jednog pogotka. U proljetnom dijelu natjecanja, naime, Kroacija je do sada izborila jednu pobjedu, dva neodlučena rezultata, jedan poraz, 3-2 gol razlika, samo 50% učinak. Hajduk s druge strane, 4 pobjede sa odličnom gol razlikom 11-2, 4 pobjede, 100% učinak i prvo mjesto na tablici. Evo odgovora i na drugoj strani, Bad Blue Boysi su također raspoloženi, Bad Blue Boysi također imaju svoju bakljadu. Matković traži da se lopta vrati na centar. I počet će dakle drugi dio susreta u kojem niti jedan ni niti drugi trener nisu za sada promijenili ni jednog igrača. Hladno je večeras u Zagrebu, tako da nije jednostavno igrati, stoga igrači zaista moraju puno trčati, puno se truditi. Ogromna je borbenost, požrtvovanje u prvom dijelu bila, ali nije bilo one prave fine igre. Derbi je ipak ostavio, rekao bih, jednim dijelom blijed dojam u tih prvih 45 minuta, ali to je bio tek prvi dio. Slijedi nastavak, tu će biti sigurno još puno vatre. Škrinjar iz pozadine, Cvjetanović, Slavica, Cvjetanović i 2:0. Pogledao je Matković prema svom pomoćniku na desnoj strani, koji ništa nije signalizirao. Kroacija vodi 2:0 na početku drugog dijela. Prva minuta. Tresu se maksimirske tribine. Prekratna prednost za zagrebački sastav. Pogledajmo još jednom, Cvjetanović ulazi u trenutku kada je lopta upućena prema njemu. Tu je bio Slavica, brži je bio i od njega i od, čini mi se, tamo Darka Butorovića. Drugi puta je lopta u mreži Zorana Slavice, reprezentativnog vratara. Drugi puta strijelac je Igor Cvjetanović. Sada će biti kutnik, kamo teže Hajduku. Sada će biti vrlo teško za sastav Ivana Katalinića, koji još u prvenstvenim susretima od hrvatske samostalnosti ne zna za poraz protiv sastava Miroslava Blaževića. Da vidimo kakav će to Splićani ponuditi odgovor. Konačno nasmiješeno lice trenera Kroacije. Optimizam ga ne napušta, on je najavljivao cijeli ovaj tjedan da za Kroaciju prvenstvo još nije izgubljeno. Iako Kroacija večeras ovdje pobjedi Hajduk, onda se zaista svašta još može dogoditi do kraja. Rapajić. Matković je prije toga zaustavio igru, slobodan udarac za Splićane. Vulić, Računica. Rapajić. Prevario je Panadića, Rapajić, ali već je lopta izašla izvan igrališta. Ubacivanje sa strane za Kroaciju. Ne žure naravno zagrebački igrači da vrate loptu u igru. Njima vrijeme itekako odgovara, ali ne treba već od samog početka štedjeti. Treba ići prema vratima, treba igrati onako kako su počeli ovo drugo poluvrijeme.
Rapajić, još jedan put Turković i ubacivanje sa strane za Kroaciju. Vlahović. Bio je tu Miše. Peršon. Kozniku. Kozniku još uvijek. Računica. Turković Miše. Čeka loptu Mornar. Miše se odlučuje za drugu stranu Kozniku. Kozniku Panadić. Računica, vrlo dobar udarac Dejana Računice, ali bio je na pravom mjestu Dražen Ladić. Ostaje dakle 2:0. 4. minuta drugog dijela. Vulić. Željko Adžić. Nema puno slobodnih suigrača, ostao je ležati Goran Vlahović. Gašpar. Dva su igrača, slobodna Turković. Slavica je izašao sa vrata, Turković, 3:0. 3:0. Nevjerojatno što se sve dogodilo u ovih nepunih 5 minuta na početku drugog dijela. Stala je, zaspala 2 puta splitska obrana. Sjajno su to iskoristili zagrebački igrači. I Kroacija ima veliku, rekao bih u ovom trenutku i nedostižnu prednost 3:0. Pogledajmo još jedan po tu situaciju, signalizirali su nedozvoljenu poziciju, Splićani međutim krenuli su Gašpar i Turković, netko je tamo zastao u splitskoj obrani, Turković odličan, precizan fino sa 13-14 metara, matira Zorana Slavicu, Kroacija vodi 3:0. Još uvijek traju tamo prigovori Veljku Matkoviću za ovu situaciju. Teško je iz ove pozicije gdje je kamera bila to točno procijeniti, ali čini mi se po onome što sam vidio na travnjaku da nije bilo ni govora o zaleđu, iako je ležao Goran Vlahović, ali je onako bio on izvan igre. Ukazana je u međuvremenu pomoć zagrebačkom napadaču, dakle kompletna jedna druga momčad. I da vidimo sada što Hajduk može uraditi. Hajduk je imao silnih mogućnosti nakon one prilike Milana Rapajića. Nisu pogodili tu situaciju Splićani i vidite kako se sve to okrenulo. Turković. Lijepo u sredinu, sada Peršon. Računica. Prati ga Gašpar. Slobodan je Rapajić. Računica pokušava pronaći Koznikua. Pralija. Rapajić, ali već je bilo zaleđe. Slobodan udarac za Kroaciju. Računica je sada ispucao loptu nakon što je igra već zaustavljena. Ide Matković prema njemu i da vidimo hoće li biti žutog kartona za još jednog igrača Hajduka. Treći žuti karton Vulić, Pralija i Dejan Računica. Halilović. Zaleđe Gorana Vlahovića. I Slavica sada reagira, nesportski nekorektno. Napucava pomoćnog suca Željka Bacingera. Označeno je bilo zaleđe, Slavica izbacio loptu izvan igrališta, Matković ide jasno prema njemu, sada bit će, čini mi se, iza njega žuti karton. Slobodan udarac za Kroaciju, odnosno ubacivanje sa strane, ipak ne. Nema novih opomena, nema novih žutih kartona. Halilović, iz drugog plana stiže Škrinjar. Lijepo Škrinjar, 4:0. 4:0, Vjeko Škrinjar. Pa ovo je katastrofa Hajduka. Razbio se splitski brod o Maksimirske tribine, 4:0. 8. minuta drugog dijela, pogledajmo još jednom. Opet su Splićani požurili sa zaleđem, a lopta je otišla na drugu stranu. Iz drugog plana krenuo je Vjeko Škrinjar. Slavica nije očekivao da će Škrinjar pucati u vrata, nego je vjerovao da će ta lopta u sredinu. Škrinjar je to mudro, pametno napravio. 4:0 vodi Kroacija. I Ladić je stigao čestitati svojim suigračima.
Ne sjećam se kada je Hajduk primio 4 pogotka. Ovdje večeras na Maksimiru u teškoj, zaista bezizglednoj situaciji. Hajduk ne igra dobro, to je bilo jasno već u prvih 45 minuta, ali se vjerovalo da će taj rezultat od 1:0 iz prvog dijela biti poticajni, motivirajući faktor za splitske igrače. Međutim, vidite i sami, njihova klupa je u teškoj situaciji. Ne pomažu savjeti sa strane Ivana Katalinića, koji je silni optimizam prosipao kroz tisak ovoga tjedna. Ali vidite i sami, njegovi igrači jednostavno večeras sve to nisu mogli pokazati na Maksimirskom travnjaku, što su pokazivali u dosadašnjem dijelu prvenstva Hrvatske nogometne lige. Halilović. Zalijepila mu se lopta za noge. Pravi mali šou Halilovića. Ladić. Vulić i Vlahović. Adžić. Vlahović prošao je Praženicu, tu je Miše. Miše je u prvom dijelu već nekoliko puta prekršaj je pravio. Matković sada ne želi udijeliti novu kaznu. Slobodan udarac za Kroaciju. Kratki dogovor Halilovića, Turkovića i Adžića. Da vidimo kakva će to kombinacija biti. Podigao je Miroslav Blažević tamo sa klupe nekog od svojih rezervnih igrača. Slavica dobar u istrčavanju, sada je sve čisto i kreće novi napad Hajduka. Mornar. U sredini je Računica, Mornar ide sam. Po desnoj strani prati ga Cvitanović i Mornar. I lopta sa strane za Splićane. Nije Mornar korektno reagirao sada. Pogledajte još jednom, Božo Volić je sudac iz Hercegovca. Matković je tu sada i da vidimo kako će se rasplesti taj slučaj. Je li netko od igrača plavih igrao tamo tom loptom koja je otišla izvan igrališta ili ne? Teško je reći, ali Mornar sigurno nije korektno postupio. Ne može se tako obračunavati sa sucima. Žuti karton iza njega, nervi polako izdaju Splićane. To je razumljivo, veliki je teški poraz na pomolu. Ali treba biti korektan i dostojanstven i u takvoj situaciji. Praženica, Kozniku, prekršaj Panadića. Adžić je sada u prolazu, još malo očešao Ardijana Kozniku, a Kozniku, i evo vidite i sami, rekao sam već, vrlo je opasna situacija, napeta je atmosfera na travnjaku, sve je više ovih sitnih malih čarki koje će se, kako se stvari razvijaju, na kraju izroditi i u jedan incident. Matković je za sada tu, dobro smiruje tu situaciju, da vidimo hoće li biti žuti karton prvi za Zagrebčane. Željko Adžić, opomena za njega, slobodan udarac za Hajduk. Tek je 12 minuta prošlo u drugom dijelu. Evo prve zamjene u splitskim redovima. Ide na klupu Dejan Računica. Njegovim učinkom nije dakle zadovoljan, ili je riječ o ozljedi Ivan Katalinić sa brojem 16. Jasno, mora Katalinić tražiti nova rješenja u sredini i u napadu ulazi Stipe Balajić. Slobodan udarac za Zorana Vulića. Visoka će to lopta biti pred vrata Ladića. Evo promjene i u zagrebačkom sastavu, dakle i to ćemo pričekati. Da vidimo ponudu Miroslava Blaževića. U pričuvi su Mamić, Novaković, Šimić i Cvjetković. Čini mi se da se zagrijava upravo Mario Novaković, već je tamo izveden onaj prekršaj. Vulić. Prošao je Gašpara, pa zatim i Adžića. Vulić i na kraju prekršaj pravi Turković, a vidite i sami sada reakciju Zorana Vulića, pravog, iskusnog, velikog igrača koji je prošao puno ovakvih derbija. Posljednji put je u takvom jednom derbiju igrao 88. godine, tada je bilo 1:1. Matković je još uvijek tu, sve se opet dobro smirilo, završilo.
novi prekršaj, novi slobodan udarac za Splićane. Rapajić, lijepo u sredinu, glavom je posljednji igrao Ardijan Kozniku, ispucavanje dakle za zagrebačkog vratara. Evo dakle prilike za promjenu redovima Kroacije, točno sam najavio sa brojem 14 Mario Novaković, a da vidimo tko će na klupu. Jozo Gašpar koji je tijekom ovog tjedna imao malih poteškoća sa ozljedom, ali je naravno želio igrati u ovom velikom derbiju. Obavio je ogroman dio posla u srednjem redu, tamo je pratio Dejana Računicu, na kraju krajeva njegovom zaslugom Računica je i morao na klupu jer je Gašpar dobrim dijelom zaustavio kreatora igre splitskog sastava. Škrinjar. Bio je tu Balajić. Ubacivanje sa strane za Škrinjara. Halilović. Vulić. Rapajić. Kozniku, ali ispred njega Turković. Ištvanić ide Kozniku. Ladić. Mora se brzo osloboditi te lopte Ladić i traži najjednostavnije rješenje, loptu izvan igrališta. Prekršaj Turkovića nad Rapajićem, slobodan udarac za Splićane. 16. minuta drugog dijela. Rapajić. Novi prekršaj sada Marija Novakovića. Miše. Na drugoj strani je Butorović. Rapajić. Za kratko izbacio tu loptu Turković, onda pokušao nešto iz daljine uraditi Ante Miše. Ostaje 4:0 za Kroaciju. Prekršaj Saše Peršona, Škrinjar. Još jednom se lopta mora vratiti na mjesto prekršaja. Cvitanović. Lesjak. Halilović. Dobra lopta u sredinu, Vlahović, Vlahović, izašao je Slavica Vlahović i nije najbolje pucao Goran Vlahović. Miše. Dobar izlazak Novakovića. Halilović. Novaković. Škrinjar. Zakasnio je Lesjak, ali ipak uspio zadržati tu loptu Rapajić. Kozniku. Novi prekršaj Panadića. Slobodan udarac za Splićane, 30 metara od Dražena Ladića, namješta loptu Nenad Pralija. Igrač dobrog udarca, može se pucati izravno prema vratima, tu je i Ivica Mornar. Mornar će na kraju i pucati. Ne, Rapajić, dobra kombinacija Splićana, ali već je tamo prebrz bio malo Ardijan Kozniku. Pokazao je Božo Volić na drugoj strani da je to bilo zaleđe. Gulić. Turković. Nema prekršaja. Ištvanić. Najjednostavnije rješenje, lopta za Dražena Ladića, ostao je ležati Zoran Vulić. Miše.
Butorović. Mornar. Zaustavlja ga Lesjak. Tu je Halilović. Novi prekršaj. Mornar. Ide prema njemu Novaković. Desno ima Butorovića, lijevo kreće Rapajić, ali prekasno Novaković. Vulić. Usamljeni su u napadu Cvitanović i Vlahović. I još jednom prebrza lopta. U zaleđu je bio Ante Miše, slobodan udarac za Andreja Panadića. Halilović. Butorović nije imao druge mogućnosti nego loptu izbaciti izvan igrališta. Tek drugo ubacivanje iz kuta za Kroaciju. 7 puta pucali su Splićani. Kroacija vodi 4:0. 20. minuta je drugog dijela u tijeku. Silnim optimizmom bili su nabijeni igrači Hajduka pri dolasku u Zagreb jer su vjerovali zaista da imaju mogućnost da ovdje možda čak i riješe prvenstvo, ali vidite i sami, Kroacija se vraća u igru. Vraća zanimljivost našem prvenstvu. Škrinjar. Četvorica igrača u plavim majicama sada su bili iza posljednje linije obrane Hajduka. Rapajić. Pralija. Prati ga Turković. Kozniku. Je Panadić i novi prekršaj. Rapajić. Kozniku Panadić. Na kraju Ištvanić. Prekršaj sada Koznikua. Matković traži da se igra nastavi, bez obzira na to što se ukazuje pomoć kapetanu Zagrebčana, Turković. Peršon. Vlahović. Dobra lopta za Škrinjara. Cvitanović nije pratio što će uraditi Škrinjar i na kraju Slavica. Vraća se u igru Ištvanić. Panadić još jednom uspješniji od Koznikua. Pogodio je sada Halilovića. I tu je ponovno Vjeko Škrinjar. Već je lopta izašla izvan igrališta. Butorović. Lesjak i Mornar. Nema prekršaja, igra se dalje, griješi Ištvanić, zatim i Miša. Halilović. Izuzetno pokretan večeras, stalno u dodiru s loptom. Adžić. Praženica. Miše. Drži od Novakovića, Miše, Rapajić, evo prilike za Splićane, Rapajić mora brže ići ta lopta i već je kasno. Peršon, Novaković, Peršon, Praženica, Matković opet zaustavlja igru jer je to bilo visoko podignuta noga Gorana Vlahovića. Pralija. Kozniku Panadić. Osmo ubacivanje iz kuta za Splićane.
Hajduk je u gostima u dosadašnjem dijelu prvenstva osvojio 14 bodova uz gol razliku 19-13. Fino je to bilo, Ardijan Kozniku, i očešala je tamo lopta još glavu, čini mi se, Gorana Vlahovića koji se vratio pred svoja vrata. 9. ubacivanje, ali ovoga puta s druge strane za Milana Rapajića. Bolji od Splićana, jedino kao gosti su Zagrebaši sa 17 bodova sa jučerašnjom pobjedom protiv Dubrave. Škrinjar je otklonio tu opasnost, evo nove prilike za kontru Zagrebčana. Cvitanović. Turković. Turković ne vidi svoje suigrače. Turković, tražila se duga lopta, na kraju Miše. Pralija. Pralija i Ištvanić. Fino, čisto, mirno. Otklanja tu opasnost Ištvanić. Adžić. I prekršaj Nenada Pralije. Igra se dalje. Halilović. Slobodan na drugoj strani, opet Škrinjar. Fina lopta u sredinu, Vlahović. Ima slobodnog Adžića. Krenuo je prema Peršonu, nema prekršaja. Balajić. Mornar. Mornar, i sada je to bio prekršaj Halilovića. Ostaje ležati na travnjaku Ivica Mornar. Mala je gužva tamo na sjevernoj tribini gdje su navijači Hajduka, gdje je Torcida, tu je i posebno osiguranje. Nadajmo se da neće biti nikakvih incidenata, da se neće pokvariti ovaj veliki hrvatski derbi. Miše. Mornar, Ištvanić, Halilović. Turković. Škrinjar, Praženica. Pralija. Vrlo lijepo u sredinu Pralija. Rapajić, Rapajić nije dobro primio tu loptu, bio je tu Ladić. Kozniku pustio je tu loptu do kraja da se igra Matković u jednom trenutku. Učinilo mi se kao da želi pokazati na 11-terac i na kraju vidite i sami prekršaj Slavka Ištvanića. Slobodan udarac za Splićane. Odlična situacija za Hajduk. Pogledajmo još jednom Rapajić i Ladić. Drugi puta, rekao bih, oči u oči. Fino, poštovao je prednost Matković, pustio Kozniku, ali sve je u zadnji trenutak spasio Dževat Turković. 26. minuta drugog dijela, ostaje 4:0 za Kroaciju. Slobodan udarac, tu su Pralija i Praženica pored lopte. Puno igrača u bijelim majicama ispred Dražena Ladića. Praženica na drugu vratnicu, ali previsoka lopta za Sašu Peršona. Butorović. Svi igrači u plavim majicama bježe iz svog kaznenog prostora i evo prilike za kontru. Cvitanović, malo presporo mu ide ta lopta. Cvitanović, Lisjak, Vlahović i vratio se Peršon. Prošla je opasnost, prošla je moguća prijetnja za Slavicu. Pralija, nema sada zaleđa, Balajić. Balajić u sredini ima Rapajića i Kozniku, ali Rapajić nije dobro dočekao tu loptu, odnosno bio je na pravom mjestu Goran Vlahović. Balajić se malo tamo zaigrao previše i otišla je ta lopta za leđa njegovih suigrača, tako da je propala jedna odlična prilika za Hajduk. Prekršaj sada Dževada Turkovića, novi slobodan udarac za Hajduk. Bilo bi itekako zanimljivo pogledati statistički dio prekršaja, jer ih je večera zaista bilo puno i na jednoj i na drugoj strani. Rapajić, Rapajić. Pralija i još jednom na pravom mjestu Dražen Ladić. Gulić. Praženica. Tim Pralija. Miše. Gulić. Prati ga Novaković i novi prekršaj. Četvrti sudac nam pokazuje. Biće nova zamjena u momčadi Hajduka. Sa brojem 11 igru će napustiti Ardijan Kozniku. Umjesto njega ući će Tomislav Erceg. Puno se trudio, puno trčao danas Ardijan Kozniku. Kratki razgovor tamo sa Ivanom Katalinićem, kao da nije zadovoljan takvim razvojem situacije. Priliku dakle dobiva Tomislav Erceg, odličan napadač. Sigurno je da će sada biti još otežana situacija pred vratima Dražena Ladića.
Erceg, evo ga u prvom dodiru s loptom. Jasno odmah preuzima Andrej Panadić. Traži Matković da Ardijan Kozniku krene prema slačionici Praženica. Dobra lopta u sredinu, ali tu je Panadić, Škrinjar, Halilović. Novaković, Ištvanić. Turković. Adžić. Mala atrakcija Željka Adžića, na kraju lopta za Splićane. Novaković, prekršaj nad Mišeom. Pralija. Rapajić. Balajić. Slobodan je Butorović. Ide prema njemu Škrinjar. Torović još jednom fino u sredinu, ali najviše u skoku Panadić. Halilović. Prati ga Miše. I još jedan prekršaj Ante Miše, igrača kojeg treba paziti, treba obratiti pozornost na njega. Izgleda vrlo fino, igrački zrel, ali u ovakvim utakmicama radi jako puno prekršaja. Ištvanić. Škrinjar, Lesjak. Peršon. Balajić, Mornar. Balajić i svugdje stiže gdje je problematično Slavko Ištvanić. Evo nove zamjene u momčadi Kroacije. Sa brojem 15 trebao bi to biti Dario Šimić. Miroslav Blažević će još malo pojačati svoju obranu, sačuvati ovakav rezultat protiv Hajduka. Bilo bi zaista fantastično, bio bi to silan poticaj za njegovu momčad u nastavku prvenstva. Ide na klupu Damir Lesjak, igrač sa brojem 3 koji se dobro i dugo danas nosio sa Ivicom Mornarom. Nije jednostavno čuvati Mornara. Dobro je to danas obavio. Mornar nije uspio postići pogodak. Nije bio čak, rekao bih, ni u jednoj pravoj prilici pred vratima Dražena Ladića. Sada će priliku dobiti Dario Šimić, jedan od onih igrača koji polako dolazi, koji najavljuje svoje velike mogućnosti u zagrebačkoj momčadi. Nađeni su dokumenti na ime Željko Kovačićev. Vlasnik ih može podići u upravi stadiona. – 13-14 minuta do kraja susreta u Maksimiru. Rapajić. Dobro ubacivanje Rapajića, Mornar i lak posao za Ladića. Vlaović. Ima tu ispred sebe samo Cvitanovića, ali i Zorana Vulića. Turković. Adžić.
Prekršaj je to već bio Praženice, ali pušta prednost Matković. Sada zaustavlja igru jer je u zaleđu bio Igor Cvitanović. Halilović, Turković, Cvitanović, Adžić, prati ga Pralija, Adžić, vrlo lijepa lopta u sredinu, ali malo je požurio Mario Novaković, još jedno zaleđe, slobodan udarac za Spličane. Rapajić. Prošao je Cvitanovića. Ide prema njemu Vlaović. Odnosno Novaković. Još jedan prekršaj. Traži Praženica nekog slobodnog svog suigrača. Balajić. Erceg. Miše. Nije primijetio Butorovića koji je krenuo napred. Balajić. Pralija. Dobro u sredinu, ali Ladić ispred Tomislava Ercega. Škrinjar. Za kratko je presjekao taj napad Miše. Prekršaj Darija Šimića nad Ivicom Mornarom, a sada dio i ko zna gdje i ko zna kad. Zaista Kroacija da može dobiti Hajduk. Večeras je ovo bila zaista njihova večer. 4:0 vode Zagrebčani, još je 9 minuta do kraja u Maksimiru. Peršon. Butorović. Miše. Rapajić. Pogodio je Turkovića. Halilović. Ištvanić. Balajić. Dobra lopta prema Mornaru. Ide prema njemu Šimić. Mornar odmah iz prve. Tu je Panadić. Još jedan put lopta kod Mornara. Mornar sada je pogodio Šimića. Ubacivanje sa strane za Butorovića. Balajić. Butorović. Još jedan put Balajić. Opet u vatru, lopta u sredinu, ali tu je još jedan put na pravom mjestu Dražen Ladić i odmah na drugu stranu dugačka lopta, Vulić i Vlaović i na kraju lopta u rukama Zorana Slavice. Praženica.
Pralija. Vrlo lijepo proigravanje Tomislava Ercega za Milana Rapajića, ali Volić na drugoj strani visoko podiže svoju zastavicu, što je znak da je Rapajić bio iza obrane zagrebačkog sastava. Novaković. Turković. Hadžić. Novaković, odmah odigravanje iz prve, točno u nogu Praženice. Pralija, Miše. Rapajić, Halilović, Hadžić. Na kraju branič Splićana. Tko će uzeti tu loptu? Pralija. Miše. Ispred njega Novaković. Hadžić. Cvitanović. Vulić, Miše. Škrinjar. Butorović. U sredinu su mu Erceg i Balajić. Butorović odmah visoku loptu. Možda je mogao još krenuti korak 2. Hadžić. Turković točno u noge Praženice. Pralija. Rapajić. Ištvanić. Peršon. Novaković. Slobodan mu je Škrinjar. Šimić. Cvitanović. Vlaović. Bez prekršaja uzima loptu Miše. Balajić. Erceg. Rapajić. Mornar. Mornar ide prema njemu Panadić. Na rubu 16-terca je Balajić. Mornar, ali na pravom mjestu za kratko Panadić. Butorović. Erceg. Pogodio je Turkovića i hoće li Ladić spasiti tu loptu? Ne, bit će 10. ubacivanje iz kuta za Splićane. Pljesak sa tribina za Dražena Ladića koji se trudio, trčao da spasi tu loptu. Još jedan put iz kuta ubacuje Milan Rapajić. Dosta je visokih igrača pred Ladićem. Rapajić se ipak odlučuje za odigravanje Mornara. Mornar, Šimić, Miše. Peršon. Mornar. Puno igrača ispred Dražena Ladića. Teško da se ta lopta može glavom pogoditi i poslati na pravo mjesto. Halilović. Peršon i Cvitanović. Mornar. Mornar. Ištvanić i odlazi lopta izvan igrališta, ali da vidimo što je prije toga pokazao sudac sa strane zaleđe, dakle... Sa 3-0 u titulima, 6-3, 6-2 i 7-6. U taj breku bila je 5-13. Pljesak dobro ispunjenih maksimirskih tribina i za našu tenisku Davis Cup reprezentaciju koja je pobjedila Norvešku 3-2, izborila nastup u sljedećem kolu. Ovdje je puno radosti prije svega za zagrebačke navijače, dosta tuge na licima Torcide koja je potpuno utihnula nakon onog vodstva Kroacije od 4-0. Ušli smo u posljednje 3,5 minute derbija u Maksimiru. Prekršaj sada Andreja Panadića tamo nad Tomislavom Ercegom. Svi se igrači u bijelim majicama odmah sele tamo pred vrata Dražena Ladića. Prema lopti ide Milan Rapajić. Ištvanić će pojačati svoj obrambeni zid. Rapajić bio je tamo pred vratima Erceg. Pralija pogodio je Panadića i novo ubacivanje iz kuta za Splićane. Bilo je jasno da nepobjedivost Hajduka protiv Kroacije ne može dugo trajati. Splićani su bili u psihološkoj prednosti pri dolasku ovdje večeras u Zagreb, ali u ovom derbiju jednostavno nisu bili pravi. Odlična prilika je to bila za Stipu Balajića, ali u vratima je bio Vjeko Škrinjar, jedan od najboljih pojedinaca
po mom sudu večeras ovdje u ovom derbiju. Evo nove prilike za Zagrebčane. Šimić, presporo to ide. Cvitanović, u sredini mu je Vlahović, Cvitanović ide u sredinu, Cvitanović i gađa desnu stranu vrata Zorana Slavice, ostaje 4:0. 2-4-6 igrača u plavim majicama bilo je protiv četvorice Splićana, ali presporo je to išlo. Dugo se tražila ta kombinacija i na kraju jasno nije bilo prave mogućnosti da bi se savladao splitski vratar. Da je ta lopta otišla možda desno, dolazio je i Turković još u pomoć, ali što je tu je. Cvitanović je svoj posao večeras uradio na najbolji mogući način. 2 pogotka protiv Hajduka, to se ne događa svaki dan. Prekršaj Turkovića. Rapajić, Novaković, Šimić, Butorović, Miše. Peršon spretniji od Vlahovića, Butorović. Mornar, tko će stići prije do te lopte, Ištvanić ili Balajić? I još jedan put Ištvanić, zaista večeras ima puno posla Slavko Ištvanić, ali ga obavlja besprijekorno. Mornar, Butorović, Balajić. Još jedan put u sudaru sa Ištvanićem i 12. ubacivanje iz kuta za Hajduk. Rapajić, Šimić je za kratko zatvorio taj prostor, Mornar. Rapajić, Pralija. Stalno visokim loptama pokušavaju Splićani iznenaditi zagrebačku obranu. Možda bi bilo puno bolje da ta lopta se pokuša udariti, pucati prema vratima sa 16 metara, ali teško je doći u takvu situaciju. Odlično večeras igra zagrebačka obrana, znalo se da je to jedna od najboljih obrana u cijeloj Hrvatskoj nogometnoj ligi. Manje od jednog pogotka primili su Zagrebčani u dosadašnja 22, evo sada kola. Varteks je ispred njih, Cibalija i Rijeka 14, 15 i 16 pogodaka. Evo prilike za Splićane, Rapajić, ali nije li ipak malo previše htio i vukao tu loptu Milan Rapajić. Na kraju ostaje dakle bez pogotka za Hajduk ovdje u Maksimiru večeras. Svakog trenutka možemo očekivati kraj. Ovaj večer nedvojbeno pripala Kroaciji. Hajduk nije bio pravi, Hajduk nije bio raspoložen za veliku igru večeras ovdje i vratila se zanimljivost u hrvatsko nogometno prvenstvo. Hajduk će imati 33 boda nakon ovog kola, 33 boda imat će Zagreb. Kroacija je veliki učinak i veliko djelo napravila svom susjedu iz Kranjčevićeve. Vratila je u igru ne samo njih, nego i Varteks. 31 bod, Kroacija ima 29, Rijeka je na 5. mjestu sa 28 bodova. I bit će dakle puno još zanimljivih velikih susreta do kraja, prije nego što saznamo tko će biti novi hrvatski prvak za ovu sezonu. Hajduk nije uspio dakle zadržati tu svoju nepobjedivost protiv Kroacije. Kroacija je prvi puta od samostalnosti pobjedila Splićane i to kako uvjerljivo, 4:0, sasvim zasluženo. 2 puta strilac je bio Igor Cvitanović, 1 put Turković i 1 put Vjekoslav Škrinjar. Štovani gledatelji, eto toliko sa ovog derbija koji nije možda igrom plijenio, nije oduševio prekrasnim potezima, ali kada u jednom derbiju padnu 4 pogotka, onda na kraju mislim da ipak moramo svi biti zadovoljni. Toliko iz Maksimira, srdačan pozdrav.